Mario Mandžukić, jedan od najboljih hrvatskih nogometaša svih vremena, 3.9.2021. godine objavio je kraj svoje nogometne karijere. Velike karijere. I one klupske i one reprezentativne. Uradio je to na veoma originalan način, pismom koje je naslovio na sebe mlađeg sa fotografijom kopački na terenu. Dragi mali Mario, dok obuvaš ove kopačke, svoje prve u životu, ne možeš ni zamisliti što ćeš sve ostvariti u nogometu. Zabijat ćeš golove na najvećim pozornicama i u dresovima najvećih klubova, osvajati najveće trofeje. U dresu najvećeg ponosa hrvatske reprezentacije ispisat ćeš neke od najvažnijih trenutaka hrvatskog sporta. Uspjećeš jer ćeš na svom putu imati puno ljudi koji će ti pomoći, suigrače s kojima ćeš se boriti, trenere od kojih ćeš učiti, navijače koji će te bodriti, te obitelj, menadžera i prijatelje koji će uvijek biti uz tebe. Svima njima bit ćeš zauvijek zahvalan. A prije svega uspjećeš jer ćeš uvijek davati sve od sebe. I na kraju karijere na to ćeš biti najviše ponosan. Za nogomet ćeš puno žrtvovati, ali znaćeš da je bilo vrijedno zbog nevjerovatnih trenutaka koje si doživio. Prepoznaćeš pravi trenutak za završiti igračku karijeru, staviti ove kopačke u vitrinu i bit ćeš sretan što za ničime ne žališ. Nogomet će uvijek biti dio tvog života, ali veselit ćeš se novom poglavlju. Uživaj. Tvoj veliki Mario. PS. Ako nekad budeš igrao protiv Engleske u polufinalu svjetskog prvenstva, budi koncentriran tamo negdje oko 109. minute. Tako je završila impresivna karijera Marija Mandžukića, drugog strijelca hrvatske nogometne reprezentacije i bivšeg napadača mnogih ponajboljih europskih klubova. No prije tih najboljih klubova krenut ćemo iz početka. Mario je rođen 21.5.1986. godine u Slavonskom Brodu. Odakle ga je viho rata skupa sa njegovom obitelji odveo u grad Dicljen blizu Stuttgarta i tamo počinje trenirati nogomet u klubu u kojem igra njegov otac Mate. Obitelj se nakon rata vraća iz Njemačke u Slavonski Brod, gdje Mario od 1997. do 2003. godine igra za Marsoniju. Sljedeće godine igrao je u gradskom niželigašu Željezničaru, a nakon toga ponovo je jednu sezonu odigrao za Marsoniju. Sredinom 2005. prešao je u NK Zagreb. Zbog vrlo dobrih igara pod vodstvom Miroslava Blaževića u Zagrebu pobudio je javno zanimanje gradskog rivala Dinama. U Dinamo je prešao sredinom 2007. godine. Odigrao je više odličnih utakmica u dresu Dinama, posebno se istakao protiv Ajaxa u Amsterdamu, kada je postigao 2 pogotka i bio zaslužan za 11-terac za još jedan pogodak. U sezoni 2008-2009 dobio je žutu majicu Sportskih novosti za najboljeg igrača prve hrvatske nogometne lige. Iste godine bio je najbolji strijelac lige sa 16 pogodaka. Ukupno je za Dinamo odigrao 141 utakmicu, postigavši pritom 65 pogodaka. S Dinamom je osvojio 3 naslova prvaka Hrvatske te 2 kupa. 2010. prešao je u redove njemačkog prvoligaša Wolfsburga, u kojem ostaje do sredine 2012. godine. U 2 godine igranja za Wolfsburg postigao je 20 pogodaka u 56 nastupa. 2012. godine Mandžukić potpisuje 4-godišnji ugovor sa Bayernom iz Minhena, s kojim je osvojio 2 naslova prvaka Njemačke i 2 njemačka kupa te ligu prvaka 2013. godine, kada je bio i strijelac prvog pogotka na utakmici u pobjedi od 2-1 protiv Borussije Dortmund, čime je i postao prvi Hrvat u povijesti koji je postigao pogodak u završnici tog natjecanja. Sa Bayernom je još osvojio i njemački Superkup, svjetsko klubsko prvenstvo i UEFA Superkup. 2014. godine potpisao je 5-godišnji ugovor sa španskim velikanom Atletikom iz Madrida. Svoj prvi gol za Atletico postigao je u pobjedi nad Real Madridom u španskom Superkupu. Nakon samo jedne sezone i osvojenog španskog Superkupa, Mario je napustio Madrid. U ljeto 2015. godine potpisuje ugovor sa italijanskim gigantom Juventusom, s kojim je osvojio 4 naslova prvaka Italije uz 3 talijanska kupa i 1 talijanski Superkup. 4-godišnje razdoblje u Juventusu sa 162 utakmice, uvjerljivo najviše u bilo kojem klubu, okrunio je sa 44 gola i 17 asistencija. Nakon rastanka s Juventusom otišao je u katarski Al Duhail, odakle nakon svega 7 utakmica prihvatio poziv velikog Milana
koji mu je bio zadnji klub u čudesnoj karijeri. U klubskoj karijeri je odigrao 426 takmičarskih utakmica, zabio je 166 golova i osvojio ukupno 22 klubska trofeja. Bio je standardni član mladih hrvatskih nogometnih reprezentacija, a 17.11.2007. godine debitirao je i za Hrvatsku A selekciju u kvalifikacionoj utakmici protiv Makedonije. Prvi pogodak za hrvatsku reprezentaciju postigao je 10.09.2008. godine u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo 2010. Za reprezentaciju Hrvatske odigrao je 89 utakmica, a sa 33 gola je drugi najbolji strijelac u povijesti reprezentacije iza Davora Šukera i ispred Eduarda da Silve. 9 je igrač na vječnoj ljestvici sa najviše nastupa. Igrao je na 3 europska i 2 svjetska prvenstva. Sa Hrvatskom je osvojio srebro na svjetskom prvenstvu u Rusiji 2018. godine. Tu je postigao 3 gola, sva 3 u nokaut fazi, Danskoj u osmini finala, Engleskoj u polufinalu, gol kojim je Hrvatska izborila finale, te Francuskoj u finalu. Zanimljivo je i sljedeće. Samo je 5 igrača koji su zabijali i u finalu svjetskog prvenstva i u finalu Lige prvaka. Gerd Müller, Zinedine Zidane, Zoltan Cibor, Ferenc Puškaš i Mario Mandžukić. Od hrvatske reprezentacije oprostio se 14.8.2018. godine nakon osvojenog srebra u Rusiji. Već tada je bilo jasno da se jedna velika karijera bliži svom kraju. Tako je kopački oklin okačio igrač koji je ostavljao srce na terenu, koji je svaki minut na terenu provodio boreći se za svaki pedalj terena, svaku loptu i svaku priliku. Pored pobrojenih klupskih trofeja i onog najdražeg reprezentativnog odličja, osvajao je i brojne druge nagrade za svoj rad i trud. 2008. bio je najbolji igrač prve Hrvatske nogometne lige, najbolji strijelac prve Hrvatske nogometne lige u sezoni 2008-2009. Najbolji igrač prve Hrvatske nogometne lige, žuta majica sportskih novosti u sezoni 2008-2009. Bio je najbolji strijelac na Euro 2012. sa postignuta 3 pogotka. Dobio je nagradu Večernjeg lista za nogometaša godine 2012. Iste godine dobio je Vatrena krila, nagradu kluba navijača Hrvatske nogometne reprezentacije Uvijek vjerni za najsrčanijeg hrvatskog reprezentativca. Za najboljeg sportaša Hrvatske proglašen je 2013. godine u izboru sportskih novosti. Pogodak koji je postigao 2017. u završnici Lige prvaka protiv Reala iz Madrida UEFA je proglasila najljepšim. 2018. postao je počasni građanin grada Slavonskog Broda. Iste godine odlukom predsjednice Republike Hrvatske odlikovan je redom kneza Branimira sa ogrlicom za izniman povijesni uspjeh hrvatske nogometne reprezentacije. Igrao je srcem, bio je igrač koji nije mario za nogometni marketing, na šta se sveo svjetski nogomet posljednjih godina. Bio je pravi sportski ratnik, kakvih je danas malo i sve manje. Njegov specifični karakter, taj slavonsko-posavski inat, tu čvrstu glavu koja je razbijala i betonske zidove, pamtit će svi koji su gledali utakmice u kojima je igrao Mario Mandžukić. Popularni Mandžo, Mario, Super Mario.